Nalazite se u naselju Čučerje koji je dio gradske četvrti Gornja Dubrava. On je najviše nastradao u potresu. Ovdje imamo preko 250 kuća koje su označene sa crvenom naljepnicom i preko 620 kuća koje su dobile žutu naljepnicu. Nakon petrinjskog potresa neke kuće su iz žute prešle u crvenu, a neke iz zelene prešle u žutu. Nažalost, obnova stoji. Mi se trenutno nalazimo na području, odnosno na mjestu gdje je nekada stajao društveni dom Čučerje, odnosno bivša stara škola, koja je sva sreća naporom mjesne organizacije i gradske organizacije SDP-a, bit će cijelo obnovljena preko proračuna grada Zagreba. Tako da ćemo mi novce koje smo morali osigurati u prošloj godini i u ovoj godini za obnovu doma u Čučerju moći iskoristiti za obnovu kanalizacije, vodovodne mreže, odnosno klizišta i za rekonstrukciju Čučerske ceste. Oni nemaju kuće. Zbog toga su ovdje političari. Mi smo ovdje zapravo da i izgubimo izbore, ali da se borimo za ljude. Mi smo ovdje da učinimo sve, ne da obećajemo niti godinu, niti dvije, niti tri, nego da radimo. Dvije godine su prošle od zagrebačkog potresa, preko godinu i tri mjeseca od onih u Petrinji na Baniji. I što se u međuvremenu događa? Ništa ili gotovo ništa. Jutro sam slušao ministra kako se hvali činjenicom da se 30 objekata nalazi u projektiranju. 30. Šteta samo od zagrebačkog potresa je preko 80 milijardi kuna. A mi se dvije godine nakon što je on bio, hvalimo sa 30 objekata u projektiranju. Realnost je takva da je od novca koji nam je primjerice Europska unija stavila na raspolaganje za obnovu javnih objekata, od novca od preko 5 milijardi kuna, koji je tu, koji je Hrvatskoj dan, potrošilo samo 5% sredstava. Zato moramo biti ovdje, zato moramo biti u dijelu Zagreba koji je možda i najviše stradao od potresa i zato ovdje moramo ukazivati na problem. I zato moramo inzistirati kako bi podsjetili vladu da je od građana dobila mandat da nešto radi. I drugo, tamo gdje su ljudi sami svojim sredstvima napravili obnovu, a novac ste navodno osigurali, tako ste nam rekli kada smo raspravljali i izglasali državni proračun, dajte im. Isplatite im za ono što su sami napravili. Ne dopustite da čekaju.